Kovanice su tu. Pred malobrojnim kovinomatima u većim hrvatskim gradovima povremeno se stvaraju duži redovi. Ovo je već jedno četvrti put da nosim u banku i svaki put ili je prevelik red ili je aparat pun ili ne radi ili nešto. Tako da mislim da su ljudi svi počeli uzimati svoje kovanice do doma i nositi u banku. Cilj građana je što prije prebaciti sve kune na bankovni račun kako bi se u novogodišnjoj noći konvertirale u eure. To je najlakši način prelaska u euro. Banke imaju teži posao. Priprema se vrlo intenzivno, jer zaista jest činjenica da je prilagodba informatičkog sustava banke jedan od najzahtjevnijih procesa u cijeloj ovoj proceduri uvođenja eura. Desetine, možemo reći čak i stotine ljudi rade vrlo intenzivno posljednjih mjeseci, a sve će to dobiti zapravo jedno veliko finale u samom razdoblju između 31. prosinca i 1. siječnja, a možemo reći i drugoga. Za sad građanima nisu vidljivi veći problemi prilikom prilagodbe na euro. Od 15.12. do 15.1. ne rade svi bankomati jer se pune eurima, ali zato je građanima omogućeno da tih mjesec dana koriste bankomate bilo koje banke bez provizije. Veći su problemi mogući u novogodišnjoj noći. Mobilno internetsko bankarstvo uglavnom neće raditi tijekom tog novogodišnjeg vikenda. Platne kartice, sve se radi da bi platne kartice i kartično poslovanje funkcioniralo praktički bez prekida. Nekakav manji prekid se očekuje pri kraju dana, odnosno nešto prije ponoći na novu godinu. Nekoliko sati u novogodišnjoj noći neće raditi bankovne kartice, što znači da građani neće moći podizati novac na bankomatima, niti kartično plaćati. Zato im se savjetuje da se opskrbe gotovinom, makar za prvi dan nove godine. Od 1.12. građani imaju mogućnost kupiti osnovne pakete eurokovanica. Za 100 kuna dobiju 13 eura i 27 eurocenti. Možemo reći da postoji interes za time da građani dolaze, kupuju taj paket, a isto tako i poslovni subjekti obavljaju proces takozvane predopskrbe. Dakle, isto se tako opskrbljuju potrebnom količinom gotovog novca, posebice oni koji bi trebali već od 1. siječnja početi raditi sa zapravo gotovinom u eurima. Kunama će se moći plaćati sve do 15.1., a nakon toga će ih se tijekom cijele godine moći zamijeniti bez naknade u bankama, poštama i FINI. Nakon 2023. godine moći će ih se mijenjati samo u Hrvatskoj narodnoj banci. U najvećem problemu naći će se oni koji čuvaju veće iznose kuna izvan računa, jer će ih se prilikom konverzije u euro pitati za porijeklo novca. Procjena HNB-a je da je oko 35 milijardi kuna bilo skriveno izvan računa. Ipak većinu građana brine kako se naviknuti da će jedna kuna uskoro postati 13 eurocenti. Da vam iskren budem, malo me toga onak strah. Ona mala sitna lipica, onak, mislim, cent, totalno zbunjujući. Ali šta je tu je? A poskupljenja, jel se bojite? Poskupljenja su već tu, budemo realni. Prema stručnjacima iz HNB-a, zaokruživanje cijena nakon ulaska u euro moglo bi, po pesimističnom scenariju, dovesti do poskupljenja i generirati 0,5% veću inflaciju. Najveća poskupljenja već su se dogodila u zadnjih godinu dana. Konkretno, hrana je u Hrvatskoj postala skuplja za oko 20%. Marina Parukčić, Al Jazeera, Zagreb.